sretan Međunarodni dan žena, naročito među umirovljenicama, zbog toga što su one najranjivija i najugroženija kategorija, jer su samice, a k tome imaju i 20% niže mirovine. Počinjem dakle na neki način sa ženama, iako treba prepoznat među najslabijima najslabije. Svakako nas raduje da se potpisuje danas ovaj, da kažemo, sporazum o socijalnom dijalogu sa umirovljeničkim udrugama, zbog toga što možemo na to biti ponosni, u cijelom ovom području novih država mi smo jedina koja ima i za umirovljenike takav, takvo tijelo pri državi. Imaju svi za radnike, socijalna vijeća i tako, ali mi ipak imamo mogućnost direktnog dijaloga i mi to jako poštujemo. Naravno i svađamo se nekad, vrlo često. Ja znam da nisam ovom ministru tamo Piletiću najomiljenija ovaj, osoba na svijetu, ali to mi je i sam rekao pa mogu ponoviti. Ali ovaj, svakako nastojat ću i dalje biti neomiljena jer imamo još puno posla. A taj posao znači dobrobit naših starijih, dakle onih koji imaju već 40% stopu siromaštva i tu smo među 5 najgorih zemalja u Europi. I to siromaštvo danas, koliko znamo, neke minorne strančice prosvjeduju po ulicama zbog siromaštva. Ja ih podržavam jer svaki zahtjev, ako je dobro oblikovan i ako ima rezona, je dobar. I svako će reći što hoće reći. Mi nismo suorganizatori toga. Mi mislimo da je dijalog, socijalni dijalog, najbolji način. Imamo već toliku listu toga i ono što nas malo muči, to je da od 11. mjeseca, kad smo sve to, dobar dio toga dogovorili, eto smo bili na čekanju, svi mi umirovljenici, jer su bili izbori. A eto, dobro su i prošli, pa ja čestitam i novoizabranoj vladi. Hvala vam lijepo.